savate tunđina, a moje srce zauči. Ja dotaknem mislima, a tvoje lice plačući. Nije samo salavat dokaz da te volimo, trebamo i djelima sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, da li će moja maštrapa makar kaplju s izvora zahvatiti kjemsera? Fatem el Enbija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike pokaja? Salli alayhi wa sallim, Allahumma salli.